Ok, dobar dan. Evo nam prve presice u novom Saboru. Uspjeli smo se smjestiti, namjestiti naš ured. I naravno, tokom ljeta smo se pripremili za jesensko zasjedanje i pripremili nekoliko važnih inicijativa koje ćemo evo danas i predstaviti. Želim reći da naše inicijative koje imamo ove jeseni usmjerene su naravno na ono što je i naš cjelokupni program kao zelene-lijeve stranke i koje su usmjerene zapravo u velikom, velikom dijelu na pitanja koja su ključna građanima za njihovu egzistenciju i za ostvarenje njihovih temeljnih prava. Pa tako mogu najaviti da očekujemo odmah sad u prvim tjednima interpelaciju o radu vlade u sektoru energetike. Tu interpelaciju mi smo uputili prije ljetne stanke, ona je sad na dnevnom redu i s obzirom na rokove koji su predviđeni za saborski rad, ona bi trebala evo, vrlo brzo biti na dnevnom redu. Želim reći da pitanja koje otvaramo interpelacijom su kao prvo pitanja neispunjenog Plenkovićevog obećanja o promjeni modela upravljanja u INI. Sjećate se da je nakon ogromne pljačke od milijardu kuna u INI najavljena promjena upravljanja, to se nikada nije dogodilo i postavit ćemo to pitanje i dati naravno i zaključak u tom smjeru kako promijeniti taj model. Drugi dio interpelacije tiče se pitanje građanske energetike i solarizacije Hrvatske. Treći dio izlaska Hrvatske iz energetske povelje. Zatim dotičemo se i pitanja petrokemije i gubitka udjela, kontrolnog udjela države u samoj petrokemiji. Petrokemija je važna i za energetski sektor, zato smo ju stavili u tu interpelaciju. I naravno, kao ključnu stvar, bavit ćemo se stanjem elektroenergetske mreže i mogućnošću mreže u kakvom je stanju danas da zapravo podrži zelenu tranziciju u energetici. Osim energetike, važna pitanja koje ćemo otvoriti, koje će kolege danas predstaviti kao naše inicijative, jesu pitanja stambene politike i s njom povezane porezne politike, gdje ćemo predstaviti jedan čitav niz inicijativa i zakonodavnih i programskih kako bi država napokon preuzela odgovornost za stambenu politiku i prestala se pretvarati da je tržište to koje uređuje stambenu politiku i da to radi na iole pravedan način. Nevidljiva ruka tržišta je nevidljiva zato jer je nema. A posebno vidimo da je nema u stambenoj politici. Pored toga, bavit ćemo se i pitanjem mirovina. Dakle, vidjeli smo da su se u javnom sektoru dizale plaće. Međutim, to dizanje plaća, uključujući i dužnosničke plaće, koje su zaista rasle po jednoj stopi koja je bila neprimjerena za trenutak, jer je bilo odjednom i jako puno i mi smo i na to reagirali, ostavlja s druge strane naravno i pitanje dizanja dohotka onima koji imaju najniže dohotke, a to su nažalost naši umirovljenici. Damir je puno radio na tome i on će i predstaviti neki naš plan inicijative oko pitanja dizanja mirovina i standarda naših umirovljenika. Tu je i pitanje galopirajuće privatizacije zdravstva, o kojoj će vam danas i nešto reći više naša predsjednička kandidatkinja Ivana Kekin. I isto tako pitanja koja se tiču mentalnog zdravlja djece i mladih. Također želim reći da pored tih tema koje jesu socijalne teme, koje su pitanja koja se tiču egzistencije naših građana, da ćemo se i baviti važnim pitanjima sigurnosti naših građana i to prije svega sustavom civilne zaštite i prilagodbe klimatskim promjenama. Vidimo diljem Europe koliku štetu i ljudske živote su odnijele poplave u Srednjoj Europi. To što se dogodilo sada u Srednjoj Europi moglo se sasvim slučajno, dakle, da se pomakla ciklona Boris dogoditi u Hrvatskoj. I bavit ćemo se itekako i ja na Odboru za nacionalnu sigurnost ću nametnuti pitanje civilne zaštite i pitanje prilagodbe infrastrukture na klimatske promjene kao temeljno pitanje nacionalne sigurnosti.